Lagana pitanja sa laganim odgovorima sa what i sa how Prije nego što počnemo nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme koji se nalazi odmah ispod ovoga videa subscribe kao i na malo zvono pored toga jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama upravo na vaš telefon ovo je naš prvi dio sa odgovorima na pitanja sa what i how. Kada izađe drugi dio, link će se nalaziti upravo na kraju ovoga videa. Ali za sada naše prvo pitanje je What is your name? Kako se zoveš? Najjednostavnije i najčešće pitanje sa what. What is your name? My name is Tom. Ja se zovem Tom, odnosno I'm Tom, ja sam Tom. Naravno, naš drugi dio je malo teži, zbog toga vam ga toplo preporučujem. What is your name? My name is Tom. I'm Tom. How are you? How are you? Kako si? I'm good. Thanks for asking. Dobro sam. Hvala na pitanju. I could be better. Mogla bih biti bolje. Ili mogao bi biti bolje. Sve zavisi ko odgovara na ovo pitanje. How are you? I'm good. Thanks for asking. I could be better. A sada prelazimo na naše novo pitanje. What is your last name? Odnosno surname. Kako se prezivaš? Odnosno kako se prezivate? My last name is Smith. T se često guta kada je u pitanju last name. Prezivam se Smith. My surname is Smith. Također prezivam se Smith. What is your last name, surname? My last name is Smith. My surname is Smith. How old are you? Koliko imaš godina? I am 25 years old. Imam 25 godina. Dakle, umjesto twenty-five možete da navedete zapravo koliko imate godina. primjer I am twenty years old. Imam dvadeset godina. I am thirty years old. Imam trideset godina. I am fifty years old. Imam pedeset godina. I tako dalje. How old are you? I am twenty five years old. What time is it? Koliko je sati? It's three. tri. It is three o'clock. Tri su sata. Umjesto broja tri možete da navedete bilo koji drugi broj, dakle koliko je zapravo sati. Naprimjer, it's two. Dva je. It is two o'clock. Dva su sata. I tako dalje. What time is it? It's three. It is three o'clock. What are you doing? Je naše sljedeće pitanje. Šta radiš? I am cleaning my room. Čistim svoju sobu. I am doing my homework. Radim svoju zadaću. What are you doing? I am cleaning my room. I am doing my homework. What did you do? šta si uradio ili šta si uradila, sve zavisi kome postavljate ovo pitanje. What did you do? I spilled my tea. Prosula sam svoj čaj. I spilled my tea. Umjesto tea, čaj, možete reći coffee, kafa. I spilled my coffee. Prosula sam svoju kafu. Ili I spilled my juice. Prosula sam svoj sok i tako dalje. Ili I tore my shirt. Poderala sam svoju majicu. I tore my pants. Poderala sam svoje hlače. I tore my pants. Ali naši odgovori na pitanje What did you do? Su I spilled my tea. I tore my shirt. A sada prelazimo na slično pitanje, a to je What is he, she doing? Odnosno, what is he doing? Šta on radi? What is she doing? Šta ona radi? He is fixing my computer. On popravlja moj računar. She is helping me with my homework. Ona mi pomaže oko What is he doing? What is she doing? He is fixing my computer. She is helping me with my homework. How are they? Kada želite da znate kako je neko, odnosno kako su oni. How are they? Kako su oni? They are well. Dobro su. Umjesto well možete reći they are good. Dobro su. They are fine. Isto ok su. Dobro su. Ali ako nisu dobro, they are not well. Nisu dobro u smislu da da su bolesni da nisu zdravi ili they are not good. Nije im dobro, dakle nisu dobro. Ali naše je pitanje bilo how are they? They are well. Naše novo pitanje je what is your address? Koja je tvoja adresa? Vaš odgovor može da počne sa My address is i tri tačkice. Moja je adresa i navedete vašu adresu. What is your address? My address is... A sada imamo pitanje vezano za email adresu za elektronsku poštu. What is your email address? Koja je tvoja email adresa ili koja je vaša email adresa ako persirate tu osobu kojoj postavljate ovo pitanje? Vaš odgovor će da počne sa My email address is Moja email adresa je i onda ćete da kažete koja je vaša zapravo e email adresa s tim da je ludo a at na primjer nešto nešto at gmail.com What is your email address? My email address is I sada prelazimo na novo pitanje i na nove odgovore. What do you do for a living? What do you do for a living je čime se baviš, čime zarađuješ za život. primjer možete da kažete I am a police officer. Ja sam policajac. Ili I am a doctor, Yasam ja doctor. What do you do for a living? I am a police officer. I am a doctor.